Dosad neupamćen interes novinara. Samo televizija bilo je 15 na tiskovnoj konferenciji koju je u Bonu održao predsjednik Tuđman. Nakon informacijske blokade od 4 dana, hrvatski nacrt ugovornog sporazuma s muslimanima pobudio je značajno zanimanje. Nakon niza napisa u njemačkom tisku koji su govorili prvi put o muslimanskoj ofenzivi na Vitezi Busovaču te o muslimanima kao agresorima na Hrvate, novinare u Bonu zanimao je dogovor o primirju. Neki mediji javili su o dvoznačnim izjavama predsjednika Izetbegovića, no hrvatski predsjednik potvrdio je da je muslimanski čelnik dao obećanje narediti prekid vatre u Srednjoj Bosni. U Bonu ništa nije potpisano, no hrvatski predsjednik ocjenjuje razgovore korisnima. Do 15. siječnja bošnjačko-muslimanska strana izići će s protuprijedlozima ili pristati na hrvatski nacrt nakon što se Alija Izetbegović konzultira s predsjedništvom u Sarajevu. Razgovori su zapinjali na muslimanskim zahtjevima za Lašvanskom dolinom, na pretjeranim teritorijalnim zahtjevima u Hrvatskoj i Srednjoj Bosni. Taktiziranje muslimana, komentiraju promatrači, ogleda se u tome što načelno pristaju na hrvatski prijedlog mira i suradnje baziran na Uniji triju republika BiH, a s druge strane traže od NATO-a da garantira granice muslimanske države, znači Izetbegović pretpostavlja raspad Unije. Zato smo predložili i suradnju u slučaju raspada Unije, kaže hrvatski predsjednik. Malo je vjerojatan opstanak Unije BiH. Hrvatska je predložila muslimanima ulazak u europski, a ne u istočnjački gospodarski prostor, komentiraju promatrači. Hrvatski predsjednik dao je intervjue postaje NTV i prvom programu njemačke televizije koji su objavljeni i na satelitu Astri za veći broj zemalja. Sastanak je ipak imao uspjeha, iako su mnoga pitanja ostala otvorena, rekao je predsjednik Tuđman postaji Nachrichten TV. U interesu je Hrvatske normalizacija odnosa svih država na području bivše Jugoslavije, rekao je hrvatski predsjednik i dodao kako vjeruje da se približavaju dani mira usprkos tome što postoji opasnost od produbljivanja sukoba. Smatram da smo ušli u završno razdoblje krize. Predsjednik Tuđman dodao je kako bi svi muslimani i Hrvati u inozemstvu trebali pročitati tekst ugovornog sporazuma ponuđenog Izetbegoviću, te da je Hrvatska time muslimanima ponudila europski gospodarski priključak od kojeg njih žele odvojiti ekstremisti i islamski fundamentalisti. Hrvatski predsjednik optužio je pred međunarodnom javnošću muslimanske postrojbe koje su protiv Hrvata Viteza i Busovače u granatama upotrebljavale klor, pa je i civilno pučanstvo moralo koristiti zaštitna sredstva. Za postaju NTV predsjednik Tuđman je rekao: ne želimo na granici Hrvatske imati fundamentalističku islamsku državu koja bi bila centrom za terorističku djelatnost ne samo protiv Hrvatske, nego i u Europi. Želimo svojom politikom omogućiti normalni razvitak muslimansko-bošnjačke republike u europskom, a ne u fundamentalističkom kontekstu. Za prvu njemačku televiziju ARD predsjednik Tuđman kaže kako su izgledi za mir sada povoljniji, jer je muslimanska strana načelno prihvatila prijedloge koji će poslužiti miru. Moj je zahtjev Miloševiću i Izetbegoviću da shvate da se ne može velika Srbija stvarati na račun Hrvatske, da više ne može biti Jugoslavije i da je nužnost da Srbija prizna Hrvatsku, izjavio je predsjednik Tuđman najjačoj televiziji njemačke ARD. Od Izetbegovića tražim da shvati da oslanjanjem na Hrvatsku biva pripadnik zapadne civilizacije, muslimanska ekstremna islamska država, bila bi nestabilnost u Europi. Suradnja s Hrvatskom muslimane vodi u Europu, rekao je predsjednik Tuđman. Prvi pregovori dva šefa država na njemačkom tlu nakon Drugog svjetskog rata završili su bez potpisa, no s puno jasnijim odnosima i još jedan su korak miru. To je opći zaključak. Hrvatsko-muslimanski pregovori u svijetu za sad komentiraju se oprezno i bez velikog optimizma. Pregovori su završili bez odlučujućeg proboja prema miru, komentira njemačka agencija DPA, prenoseći sinoćnju izjavu Aliju Izetbegoviću dana njemačkoj televiziji.